Četvrta rimska legija ide u arheološku zbirku. Evo, bili smo na Burnumu u rimskom logoru, uvjerili smo se da su Rimljani zaista tamo živjeli, bili, borili se. Neke su im građevine ostale više sačuvane, neke manje. A kako je izgledao život u to rimsko doba, čim su se oni služili, koji su bili predmeti koji su upotrebljavali ono što bi se reklo za svaki dan u svakodnevnom životu, o tome će nam u arheološkoj zbirci Burnum više reći prezentatorica Davorka Šego. S desne strane Krke su živjeli Liburni, a s lijeve Delmati. Međusobno su ratovali 100 godina. Delmati su bili borben narod, žilav, znači nisu se dali pokoriti i u jednom trenutku Liburni su pozvali u pomoć Rimljane. Jeste li možda zapamtili koje su dvije glavne legije bile na ovim prostorima? Možda ste pročitali na pločama 11. I četvrta. Bravo. Još i dvije pomoćne, jel se sjećate koje su dvije pomoćne legije? Ne. 20. i 8. Jedna legija je imala do 6.000 vojnika. Kohorta je pomoćna vojna jedinica koja je bila u sastavu legije. U jednoj legiji je bilo 80 kohorti. Ovo je sedra o kojoj smo pričali u jednoj od prijašnjih emisija, ali ova je pronađena u Burnumu i stara je preko 2000 godina. Ovdje možemo vidjeti vrh amfore. Pomoću amfore su iz Skradina dovozili u Burnum neku hranu, neka pića. Znači ovdje imamo dalje poklopce, legijske pečate, čavle, željezne klampe, pomoću kojih su dva kamena bloka spajali na amfiteatru. Evo nas kod novca. Imate li šta sitnog? Rimljani su lomili novac da bi dobili sitne novce. Kao i današnja vojska, i rimska vojska dobivala plaću. Odnosno svaki legionar, zapovjednik, centurion i dalje dobivali su plaću za ono što su radili. Osim što su ratovali, voljeli su se zabavljati uz kocku i naravno gladiatore. Gladijatori koji su dolazili tu u amfiteatar, znači nisu bili baš stalno u Burnumu, nego su to bile putujuće skupine koje su dolazile tu da bi zabavljale vojnike. U ovoj vitrini se nalaze metalni predmeti. Ovdje vidite medicinski pribor, pincetu, žlicu, iglu. Znači, kad bi vojnici išli u rat, bivali ranjeni, morali su biti liječeni, kao i danas. Kako su samo precizno ovo izrađivali? Zvona su stavljali unaokolo tabora i dok bi puhao vjetar, tjerao bi duhove. Znači, bili su praznovjerni. Ovdje možete vidjeti više vrsta fibula koje su služile za zakopčavanje odjeće i šatora. Ovo su držači za perjanicu na kacigi, a možete vidjeti u ovoj vitrini metalne predmete koje su vojnici svakodnevno koristili. Evo nas kod stakla. Šta biste izdvojili iz ove vitrine? Najzanimljiviji su ulomci Enion čaša, iz koje su pili zapovjednici. Jako lijepo su izgledale. Možete vidjeti ovdje na slikama. Nađeni su na Burnumu kao trećem lokalitetu u Hrvatskoj uz Naronu i Tiluri. Ovdje možete vidjeti geme od karneola koji su stavljali u prstenje. Ovo je originalni nadgrobni spomenik, a zanimljivo je jer na njemu piše da je dotični vojnik bio u službi vojske 33 godine, što je više od uobičajenog broja godina, 20 do 25 godina. Evo ga, Burnum, amfiteatar u kojem smo bili, u kojem smo snimali jednu epizodu. Bilo je strašno vruće. Je. Kad je prvi put otkriven Burnum? 2003. godine u studenom mjesecu su počela istraživanja Burnuma. Južnog, sjevernog, istočnog ulaza. Zapadni ulaz je tek nedavno otkriven.
Kao što ste vidjeli, rekonstruirana su ta 3 ulaza. Znači sve ove godine, svako ljeto arheolozi rade vrijedno i nađeno je preko 4000 predmeta. I u budućnosti još mnogo godina arheolozi će ovdje imati posla. Evo nas u dobrome društvu. Otkako čovjek po zemlji hoda, potrebna mu je voda. Voda se pije, po vodi se plovi, po vodi se čak i riba lovi. Voda je svima izvor života, čista voda, čista ljepota.